Poštovane kolegice i kolege, dragi gostinski domaćini. Moja tema je iz kruga etničke i kulturne povijesti, rane moderne, i za razliku od ovoga što je sad prethodno kolega Holjevac govorio o potonulom svijetu, ovdje je riječ zapravo o stvaranju jednog novog svijeta, odnosno kontura nekih fenomena koji će bitno odrediti modernu povijest cijele Hrvatske, pa tako i ovih manjih predjela, a tu spada naravno i Kosinjska dolina. Područje Kosinjske doline, kao uostalom i cijela Lika, tijekom Bečkog velikog rata od 1683. do 1699. doživjelo je vrhunac migracijskih kretanja i etnodemografskih preobrazbi, toliko karakterističnih za cijeli taj pogranični prostor u rano novom vijeku. Bili su to ujedno i počeci demografske revitalizacije i etnokulturne konsolidacije kosinjskog kraja. Naime, Kosinj na prijelazu iz 17. i 18. stoljeće stječe one obrise etničkih, dijalektalnih i konfesionalnih struktura koje će se u osnovnim crtama održati sljedeća tri stoljeća, odnosno do naših dana. U tom smislu, etnokulturna kretanja i povijest seoba, a s tim u vezi etnografska i dijalektalna baština, predstavljaju najprepoznatljivije elemente ranomodernog povijesnog nasljeđa Kosinjske doline. U tim dinamičnim i presudnim vojno-političkim i sociodemografskim zbivanjima i procesima, Kosinjsko područje izdvajalo se svojom posebnošću iz barem dva razloga. Prvi se ogleda u činjenici da je to prvi dio Like koji se i prije konačnog osmanskog sloma 1689. našao izvan efektivne kontrole osmanskih pograničnih garnizona, te je već zarana bio priključen Primorskoj krajini, odnosno Velikoj Senjskoj kapetaniji. Tako, sve do 1712. ovo područje više nije dijelilo sudbinu ostalih dijelova takozvane Turske, Like i Krbave. Vojna kampanja Karlovačkog generala Herberštajna 1685. u Lici i razaranje obližnjeg osmanskog uporišta Perušića označili su početak urušavanja osmanske obrane na ovom dijelu granice i de facto priključivanje Kosinjske doline Habsburgskom posjedu. Vlaške zajednice iz tadašnje Perušićke nahije, to jest Vlasi Perušićani i Vlasi Kosinjani, dočekali su hrvatske krajiške čete, izrazivši želju da ostanu na svom dotadašnjem zemljištu. Kosinjska dolina je tijekom pet ratnih godina, od 1685. do 1690. služila i kao pribježište, pravi refugij pobunjenim vlaškim grupama iz drugih dijelova Like i Krbave. Prema dosad poznatim izvorima, u Kosinjskom zbjegu dokumentirani su Vlasi Kuljani, čijih će se 40 obitelji na čelu s knezom Vujasinom Mileusnićem 1690. povratiti u Široku Kulu. Izgleda da ovi Mileusnići iz Mlakve i Repci iz Krša možda su upravo potomci tih izbjeglica koji su doduše ovdje ostali i trajno se nastanili. Ima indikacija da su u Kosinjsku dolinu privremeno se sklonili i Vlasi s područja Nahije Novi i Buničke Nahije. Već od 1689. počinje naseljavanje hrvatskih krajišnika iz Ogulinske kapetanije i krajinsko-hrvatskih seljaka, ponajviše s komorskog vlastelinstva Brod Moravice u Gorskom Kotaru. Vezano za navedene seobe, koje su ponajviše dolazile iz dubine Habsburgskog prostora, dolazimo do druge specifičnosti, koju predstavlja činjenica da je Kosinjska dolina tek sporadično naseljena primorskim krajišnicima, i to uglavnom Bunjevcima iz Primorja i Podgorja. Naime, stari ratni običaj i načelo uti posidetis, prema kojem pravo prvenstva u naseljavanju i zauzimanju zemljišta u novo oslobođenim krajevima imaju krajišnici koji su i sudjelovali u zauzimanju toga područja, u Kosinjskom slučaju nisu dosljedno provedeni. Pored spomenutih primorskih Bunjevaca, izuzetak dakako u tom kontekstu predstavlja i pokušaj senjskog vojvode Ivana Homolića da prisvoji dio zemljišta u Donjem Kosinju i pretvori ga u svoj
privatni posjet, međutim to mu nije uspjelo. Glavninu doseljenika uz već zatečene srpsko-pravoslavne vlahe predstavljali su, kao što je već rečeno, ogulinski krajišnici Hrvati i doseljenici iz pograničnih krajeva Krajinske, odnosno goranskih vlastelinstava, što nam samo govori o organiziranom karakteru naseljavanja koje su usmjeravale vojno-krajiške vlasti Karlovačkog generalata i Gradačke dvorske komore. Razlozi za takva velika preseljenja stanovništva u trenutku dok rat s Osmanskim carstvom još uvijek traje, bili su višestruki, i ekonomski i vojni, ali izgleda prije svega politički. Slobodnog zemljišta je naravno bilo na pretek, pošto se radilo o bivšem pograničju ničije zemlje ili slabo nastoljenom isturenom krajištu. Međutim, razlog treba prije tražiti u nastojanju da se novo oslobođena područja što prije nasele habsburškim podanicima, kako bi se time osujetio svaki pokušaj mletačkih pretenzija na ličko područje. Poznato je uostalom da je vojni pohod karlovačkog generala Herberštajna na Liku 85. bio poduzet upravo zbog mletačkih vojnih uspjeha na istom području. Serenisima je tada otvoreno polagala pravo na Morlakiju, odnosno Velebitsko područje, odnosno Podgorje, kome su lički krajevi bili prirodno zaleđe. Za razumijevanje karaktera kolonizacije Kosinjske doline treba imati u vidu i nove momente u migracijskim prioritetima. Hrvatski krajišnici iz Primorske krajine, iz Otočca, Brinja i Ledenica, planski su naseljavani u bivša glavna osmanska uporišta, kao što su Perušić, Novi, Ribnik, Udbina, Podlapac, Djelomice i Široka Kula. A zauzimali su ondje i najvažnije časničke pozicije. Primorski krajišnici Bunjevačke struje i Svetog Jurija i Jablanca bili su pak orijentirani na planinsko zaleđe u Krasnarskom i Pazariškom kraju, nastojeći ondje osigurati nova zemljišta, ali i sezonske pašnjake za svoja stada s obje strane Velebita. Kosinjska dolina bila je tek periferno zahvaćena ovim migracijama, tako da se stvorila potreba za dovođenjem stanovništva iz drugih udaljenijih krajeva. Približnu sliku naseljenosti u Kosinjskoj dolini uoči Bečkog rata pružaju nam podaci iz takozvanog Glavinićevog opisa iz 1696. Prema tada zatečenom stanju, pravoslavni vlasi su živjeli u selima oslonjenim na utvrdu Bočaj, gdje su između ostalog osiguravali i prijelaz preko rijeke Like. Radi se dakle o Vlaškom Kosinu ili Srednjem selu, kako se navodi u spomenutom opisu, a činila su ga naselja i danas postojeća Mlakva, Poljan, Krš, Podobljaj, Zamost, Zamršten i Lipovo polje. Zbog čestih proljetnih poplava, sela i zaseoci bili su i tada smješteni po okolnim obroncima i rubovima polja. Pojas bliže granici, prema Gadskoj dolini, Kuterevskoj i Krasnarskoj visoravni, kao i samom Velebitu, odnosno sjeverni i zapadni dijelovi Kosinjske doline, bili su slabo naseljeni ili sasvim pusti. Znači, današnji Donji Kosinj, Goljak, ova Udolina, Bakovska, Bakovca, Ruja itd. Upravo će ti prostori, krajem ljeta 1689. dobiti svoje novo rimokatoličko stanovništvo. General Herberšan odobrio je ogulinskom krajišniku Mihalju Špoljariću naseljavanje dvije skupine rimokatoličkih doseljenika, krajiške iz Ogulinske kapetanije i zavisne seljake iz Gorskog Kotara. U početku te su se dvije grupe kompaktno naselile, Hrvati u Donjem, a Krajinci, odnosno krajinski Hrvati, u Gornjem Kosinju. Pošto su vlasi Kosinjani polagali prava i na taj dio zemljišta, gdje su držali krčevine, njive i sjenokoše, ubrzo su izbili sporovi i sukobi s novodoseljenim stanovništvom. Zbog toga je u svibnju 1690. godine povjerenik karlovačkog generala Josipa Rabate, turijanski kapetan Juraj Križanić, uz asistenciju senjskog sindika Ivana Frane Vukasovića, razgraničio posjede između Vlaha Kosinjana i Hrvačana, kako se navodi u izvoru. Križanić je Špoljariću i njegovim seljanima Hrvačanima potvrdio pravo na svu zemlju na potezu od Sušnja preko Sraklina do Crnog Vrila, što će reći današnji Gornji Kosinj i Bakovac. Vlasi su još te godine mogli pobrati ljetinu s tog područja, a nakon toga ondje više nisu smjeli
obrađivati zemlju. Razgraničenje s Donjim Kosinjem uglavnom se poklapalo s tokom rijeke Like. Jedini izuzetak su Košanice na Kopiji, to je na Velikoj Kosi iznad Goljaka, koji su morali, odnosno mogli su zajednički koristiti. Kako su se vlasti smatrali oštećenom stranom, pomišljali su čak i na kolektivno preseljenje u Medak. Tu je te planove zapravo iznosio Kaluđer Nikola Uzelac, koji je međutim bio sklon crkvenoj uniji. To je malo sad kompliciranija priča, ali uglavnom to se nije ostvarilo. Jel? Prema opisu iz 96. u ta tri kosinjska sela živjelo je 180 domaćinstava, u gornjem selu 140 rimokatoličkih, u donjem, u srednjem 100 pravoslavnih i u gornjem također 40. Taj broj se prema popisu iz 1701. povećao na 189 kuća, a 1756. on je iznosio već 270 domaćinstava u cijeloj dolini. Ovdje treba još dodati da je postojao zemljišni spor i između Kosinjena i njihovih južnih susjeda, Pazarištana, oko korištenja zemljišta u Kruščici i Crnom Vrilu, ali to nije ono prvo, nego Crno Vrilo južno od Kruščice, koje je danas naravno pod vodom. Molim? Da, to je pod jezerom, ja mislim. Da. Da. Uglavnom, taj spor još do 1720. nije bio razriješen. Tako je oko 1700. godine ova mala dolina na donjem toku rijeke Like postala stjecište osnovnih ranomodernih imigracijskih struja ovog dijela imperijalnog višegraničja i veoma raznolikih etnokulturnih grupa. Hrvata, Kranjaca ili Kranjskih Hrvata, Bunjevaca ili katoličkih Vlaha i pravoslavnih Vlaha, odnosno Srba ili Rašana. Svaka od ovih etnokulturnih sastavnica bila je pak unutar sebe heterogeno strukturirana sa svojim posebnim slojevima i podslojevima, što je bila posljedica brojnih migracija na ovom nemirnom višegraničju i s tim u vezi raznovrsnih dodira i prožimanja kulturnih tradicija, etničkih elemenata, jezika i narječja. Pravoslavne Vlahe u Kosinski kraj naselili su Osmanlije, ali ostaje otvoreno pitanje kada se to točno dogodilo, pošto je bilo nekoliko pokušaja. Prve podatke o prisustvu pravoslavnih Vlaha stočara na velebitskom području imamo još u 1528. godini, kada je zapravo dovršeno osvajanje većeg dijela Like i Krbave. Kosinska dolina izgleda došla je pod osmansku vlast tek oko 1553. kad je i zaposjednut i utvrđen Perušić, nakon čega je formirana istoimena Nahija. Pokušaj osmanske kolonizacije pograničnog pojasa u Lici oko 1580. ali i ranije, i 60. godina, doživjeli su neuspjehe zbog energičnih protuakcija senjskih uskoka, odnosno krajišnika. Za razliku recimo od Krbave, točnije Koreničkog kraja, koje je tada postalo glavno područje vlaške koncentracije na tom isturenom dijelu osmanskog serhata, odnosno krajišta. Vlasti su se u Kosinju trajno naselili najvjerojatnije negdje oko 1638. kad su osmanske vlasti pokušale pomaknuti granicu na zapad, utvrđujući se u Karlobagu i starom ili takozvanom pustom Perušiću na Vrhovinama, koji su do tada bili u pojasu ničije zemlje. Na potezu od Karlobaga do Vrhovina bilo je u planu naseliti navodno čak do 4000 muslimanskih i nemuslimanskih podanika. Međutim, i taj će pokušaj do 1642. godine biti osujećen. Ipak, ima naznaka da je ishod kolonizacije u ovom dijelu, odnosno u Kosinjskom kraju, bio nešto drugačiji, na što sporedno upućuje podatak o raseljavanju Bunjevaca i Svetog Jurija 1653. godine zbog turskog straha koji je zavladao nakon pogibije njihova kneza Dujma Jerkovića u četovanju kod Perušića. O antroponimiji vlaških rodova u Kosinju naravno sad ne stignem, samo da kažem da Kosinj, o tom pitanju kosinjski vlasi su interesantni što u njihovom antroponimijskom fondu nalazimo neka vrlo rijetka prezimena
koji praktički gotovo da i nema u ostalim dijelovima Like, zapravo nema i uopće ih nema, odnosno vrlo malo ih ima unutar korpusa srpskih prezimena. Znači ta karakteristična prezimena su Čormarković, Munjas, Brujić, doduše Brujići, Javorine i Štakići nalazimo i na području Studenaca, odnosno oni su ti takozvani Vlasi Perušićani, ali to su te dvije grupacije koje su se zadržale ovdje i nakon osmanske propasti. Hrvatski krajišnici iz Ogulinske kapetanije naseljeni su u Donjem Kosinju. Radilo se o hrvatskom čakavskom stanovništvu, seljacima, vojnicima, ali i poluzavisnim seljacima, koji su se tijekom 17. stoljeća grupirali u tvrđavskim naseljima u Ogulinu, Oštarijama, Modrušu, Tounju i Erdelju. Erdelj je pripao Ogulinskoj kapetaniji 1670. do tada je bio u sastavu vlastelinstva Bosiljevo. Čakavska obilježja njihova govora i do danas su se sačuvala u nekim donje kosinjskim zaseocima kao što su Goljak, Rudinka i Selište ili Selišće. Etnodemografska struktura ovih predmodernih Hrvata pokazuje trojni karakter. Jedno su starosjedioci, drugi su doseljenici iz Vinodola i Krajinske, te pojedini ogranci uskočko-vlaških seobenih struja. Tu se radi uglavnom o raseljenim senjskim uskocima i takozvanim Vlasima prikancima, to su ti oko Gornje Dobre, ali riječ je o katoličkim Vlasima. U jednom izvještaju Vuka Frankopana Tržačkog iz 1640. stoji da su u Ogulinu većinom doseljenici iz Krajinske, Vinodola i drugih mjesta. Kad je riječ o Špoljarićima, treba reći, znači Mihajl Špoljarić je predvodnik doseljavanja Hrvata u ovaj kraj. Oni su postali zapravo i najbrojnije, da tako kažem, hrvatsko pleme na području Kostinja. Imali su svoju jezgru u Bakovcu i Gornjem Kosinju, kasnije su se proširili i po okolnim zaseocima. Tamo negdje uoči Bečkog rata Špoljarići su jednim dijelom u sastavu Ogulinske kapetanije, ima ih u okolici Bosiljeva, a jednim dijelom ima Špoljarića i u Čabru, na već tada bivšem zrimskom posjedu. Tu su onda naravno i posebno interesantni Draškovići, isto su došli od Ogulina i zapravo za Špoljariće čak možemo pretpostaviti da su velikom većinom iselili svi u Liku, jer ih na Ogulinskom području već prema popisu iz 1699. ali kasnije više uopće nema. A u Gorskom Kotaru još ih jedino u značajnijem broju ima u Starom Lazu, to je tamo kod Ravne Gore. Draškovića je ostalo u Ogulinu, ali su brojčano jači ovdje na Kosinju, u Donjem Kosinju, tu su se isto naselili. Doseljenici iz Gorskog Kotara ili iz granica Krajinske naselili su područje Gornje Kosinja i Bakovca. Senjski biskup Martin Brajković u svom pismu hrvatskom banu Adamu Bačaniju iz 1702. za ovu grupaciju stanovništva kaže: četvrti je narod onaj koji iz obližnjih područja Krajinske dolazi da bi se naselio u krajevima Like i zato ih drugi zovu Krajincima, a oni sami sebe nazivaju Hrvatima, za razlikovanje od ostalih. Njihova etnodemografska struktura također je bila složena i gotovo identična ogulinskim Hrvatima. Većinu su činili potomci hrvatskih izbjeglica u Krajinskoj, pa ih je opravdanije nazivati krajinskim Hrvatima. U znatnoj mjeri bili su zastupljeni autohtoni, u manjoj mjeri znatno su bili autohtoni Krajinci, asimilirani uskočko-vlaški doseljenici i manjim dijelom kočevski Nijemci. Radilo se o agrarnoj populaciji, naročito vještoj u seoskim obrtima, tesarskom, kovačkom, bravarskom, tkalačkom, klesarskom itd., koje su kao kajžari i kočari stekli za boravka u Krajinskoj. Bili su nositelji kulturnih elemenata panonskog i istočno-alpskog areala i govorili su nekom mješavinom kajkavskog i čakavskog dijalekta. Čakavski se čak do početka 20. stoljeća uspio održati i u nekim područjima Bele Krajine i okolice Novoga Mesta. Slovenci ih nazivali su ih Čačarijima, upravo zbog tog njihovog izgovora. Naravno, Gornji Kosinj kasnije će se pod utjecajem štokavskog susjedstva u Kosinju, Perušiću i Pazarištima znatno štokavizirati, ali će u govoru ostati tragovi njihova starog idioma.
to recimo jako se vidi po naglasku, stari akcent se ovdje itekako osjeti. Predpovijest gosenjskih kranjaca, ako tako mogu reći, počela je u 16. stoljeću i to uglavnom na području vlastelinstva Kostel na Kupi u Južnoj Krajinskoj. To je odmah preko puta Broda na Kupi, tek manjim dijelom na vlastelinstvima Poljane i Črnomelj u Beloj Krajini. Kostelsko vlastelinstvo se 1527. godine našlo u zakupu grofova Zrinskih, koji su ovo prilično opustošeno područje počeli naseljavati novim stanovništvom. Tada useljava veliki broj hrvatskih izbjeglica iz prekokupskih krajeva, iz Modruša, Like, Pounje i ponovo oživljavaju tamošnja zapuštena sela. Kostel, Kuželj, evo, završit ću onda samo sa ovim dijelom, Kuželj, Banja Loka i tako dalje. Znači tada u tim selima nalaze se, odnosno u urbarima, prezimena kao što su Klobučar, kao što su Pleše, Marinić, Jurković, znači sve zapravo prezimena koja su zabilježena i na hrvatskom prostoru ranije od Moduroškog orbara i drugih isprava, a kasnije se oni vraćaju u 17. stoljeće na područje Gorskog Kotara. S obzirom da nema više mnogo vremena, samo da kažem, znači, uglavnom taj Kostel na Kupi, to vlastelinstvo, je dalo stanovništvo od kraja 16. stoljeća vlastelinstvu Brod Moravice, južno od Kupe, i tu je zapravo u prvoj polovini 17. stoljeća je stvoren jedan demografski bazen, odakle će onda krenuti još za tijekom Bečkog rata to veliko iseljavanje u Liku. Bunjevci su tu najmanje zastupljeni, pa njima ćete čitati u ovom pismenom obliku. Evo, zahvaljujem na pozornosti.